kao što smo obećali, upravo smo podnijeli ostavke, čime su se ispunili svi uvjeti da građani Splita na referendumu u budućnosti, na izborima za gradonačelnika, nadam se, i za gradsko vijeće i na kotarskim izborima, odluče koji hoće li zadržati smjer koji smo mi krenili ili će povratak na prošlost, na eru političke trgovine. Prije nekoliko mjeseci ponudili smo oporbi u gradu Splitu da idemo na izbore. Oni su rekli da može ako idu izbori i za gradonačelnika. S obzirom da nismo htjeli biti taoci političkog procesa i političkih problema u gradskom vijeću, odlučili smo građanima grada Splita ponuditi da oni odluče kojim smjerom i dalje Split ide, hoće li zadržati ovaj smjer koji smo mi zacrtali. Sada od ostalih gradskih vijećnika očekujem ono što su obećavali, dakle prvenstveno od HDZ-ovih, da i oni podnesu ostavke nakon sljedeće sjednice gradskog vijeća, na kojim će se, ja se nadam, izglasati zaključak da se kotarski izbori održe u isto vrijeme kao izbori za gradonačelnika i za gradsko vijeće. Time će se uz vijećnike stranke Centar, koji će to napraviti kao što su obećavali, stvoriti uvjeti da se zaista raspusti gradsko vijeće. Mi nismo htjeli većinu u gradskom vijeću sklapati u kafićima, nismo htjeli trgovati foteljama, javnim interesima i na takav način trošiti javni novac. Radije ćemo izgubiti na izborima nego na takav način se ponašati prema javnom novcu i interesima grada Splita. Živjeti za Split, a ne od Splita, naš je moto i nadamo se da će to biti bez političkih opstrukcija nakon što nam građani ponovo ukažu povjerenje na ponovljenim izborima.